Ja sam Miran Tuhtan, predsjednik BGM-a kluba Rijeka. I evo danas imamo međunarodni BGM-on turnir Rijeka Open 2010. Na njemu nastupa 42 igrača iz 6 zemalja, što je veliki uspjeh za turnire kod nas. Imamo mnogo riječkih igrača koji su još u borbi za nagrade, pa vidjet ćemo da li će neko od njih i osvojiti. Za one koji ne znaju, BGM-on je ona igra ispod šaha sa špičastim trokutima, kao što ćete vidjeti i u prilogu. Postoji klub u Rijeci već pol godine. Jedini smo klub tu u Rijeci i članstvo kluba je besplatno, pa pozivamo sve zainteresirane da nas se slobodno jave. Mi smo oni čudaci u Jazz Tunnelu u petkom, što nas vidite. Počeli smo sa, mislim, naš četiri prijatelja smo krenuli igrat pred godinu, dvije. Evo danas klub ima preko 20 članova. Ovih dana smo našli još jedno 5-6 novih zainteresiranih koji su došli na turnir vidjeti. Neki ne znaju igrati, neki su dobri igrači, ali nisu znali da klub do sad postoji, pa ako ste vi jedan od njih, slobodno nas javite. Prvih pet igrača na turniru dobit će, osim plaketa koje su ručno izrađene od članice našeg kluba, dobit će i novčane nagrade, prva nagrada je 2500 kuna, ostale će za 400 kuna manje svaka, znači 2100, 1700 itd. Posebnost turnira su baš upravo i te plakete, znači to su ručno rađene plakete, posebno za ovu prigodu. Turnir ne bi bio moguć bez našeg sponzora, to su Concord d.o.o. i Murtonia d.o.o. i mi se i ovim putom zahvaljujemo. Sjećam se, znači, u tom turniru i postoji taj glavni event, glavni turnir i postoji, i jučer je bio i taj turnir parova. Sudjelovao sam u oboje. Za sada dobro stojim, imam još jedan meč, ako njega pobjedim ću nešto zaraditi, ako ne, neću. I u finalu parova sam isto, tako da imam, znači, dva meča i ako oba dva pobjedim, bit će nešto novaca. To je to, od prilike. Koliko dugo se baviš BGM-om? Pa nešto malo više od godinu dana u slobodno vrijeme, možda dvije godine. Pa ima jedan dosta dobar Slovenac, ima i Engleza, ne znam, Slovenca sam pobjedio uz malo sreće, možda malo više od malo sreće. Prošle godine na istom ovom turniru je on mene pobjedio u polufinalu. Pa ima dosta dobrih, ima Engleza, Švicaraca, Mađara je došlo dosta. Dobar odaziv. My darling, I've come to Croatia for the tournament, especially for that with two other friends from it, all the way from England, and it's been very well run. So far I've got, I think I'm about standing about fifth, I'm still in the running, but I just lost my last match. I've won four out of six so far. Very pleased. Must be something in the water in Croatia. How did you like it so far here in Rijeka? Yeah, it's lovely. Nice food. Good beer. Hi, I'm Irving from the Manchester Backgammon Club in England. I've come over with my friend Dorothy and Tom. First time in Croatia. Absolutely fantastic tournament. From backgammon wise playing, I've had an unsuccessful time. Everything else has been fantastic. I mean, the bus tour yesterday and then the food on the boat was absolutely fantastic. Organisation is great. People are lovely. If you're watching this and you want to go to a great tournament, get to Croatia next year. And that's it. Enjoy it. Come over. They're great people.